Krećući se iz pravca Podgorice ka Kolašinu u 7 sati jutros, šleper za čim volanom je bio Nebojša Klikovac sletio je u provaliju kod prvog tunela u Crkvinama. Prvi u pomoć pritekli su mu pripadnici službe zaštite i spasavanja iz Kolašina, koji su satima pokušavali da ga izvuku iz smrskane kabine. Davao je znake života, ali je na kraju izdahnuo. Kad smo došli na lice mjesta, vidjeli smo jedan užas. Vozilo se prevrnulo direktno na kabinu. Kabina je bila spljoštena, smrskana. Čuli smo neke jauke iz vozila, ali nikakvu komunikaciju s čovjekom nijesmo mogli da ostvarimo. Na čovječanskim naporima momci su sjekli sa razvalnim alatima hidrauličnim i uspjeli smo oko 11 sati da izvadimo, nažalost, tijelo stradalog. Klikovac je iz neutvrđenih razloga udario u ogradu na mostu, porušio je i sletio u provaliju duboku 20 metara. Uzrok nesreće biće poznat nakon izviđajnog postupka, ali kako se pretpostavlja, šleper je u provaliju sletio uslijed proklizavanja zbog leda na putu. Klikovac je upravljao šleperom marke Mercedes-Benz podgoričke firme Bobus. Njegovo tijelo upućeno je na odjeljenje za patologiju zbog obdukcije.